U emisiji Kronika Središnje Hrvatske donosimo: Sisak dobiva još jedan poduzetnički prostor. Energetska obnova Pučkog učilišta Kutina. Održan 47. supermaraton od Kaptola do Kaptola. Održana sjednica Gradskog vijeća grada Jastrebarskog. Već četvrtu godinu zaredom Autopromet Sisak bit će službeni prijevoznik sisačkih sportaša. O tome su ugovor vrijedan 127.500 eura potpisali predsjednik zajednice sportskih udruga grada Siska i zamjenik gradonačelnice Marko Krička i direktor Autoprometa Sisak Darko Majić. Ugovor pokriva razdoblje od godinu dana, odnosno od ožujka 2025. A klubovima je maksimalno pojednostavljeno ostvarivanje prava na prijevoz. Trebaju samo napisati prijavu prijevoza s podacima kada i gdje putuju te s koliko sportaša, dok je cijela daljnja organizacija na zajednici i Autoprometu. Projekt Centra gaming industrije, koji su prije 5 godina počeli realizirati grad Novska i Sisačko-moslavačka županija, u završnoj je fazi. Budući centar bit će prvi projekt financiran u Hrvatskoj iz Fonda pravedne tranzicije Europske unije. Ono što mogu reći je da se ovaj projekt bazira na iskustvu i uspjehu poduzetničkog inkubatora Pismo, gdje trenutno imamo preko 80 tvrtki koje rade sa 150 zaposlenih, i na temelju toga smo razvili ovaj projekt koji je financiran iz Fonda pravedne tranzicije. Fond pravedne tranzicije je poseban program Europske unije koji se nalazi u sklopu programa integrirani teritorijalni program, i Centar gaming industrije kreće ove godine u provedbu. Na ostvarenju tog projekta radi se od 2016. Dakle, Centar gaming industrije je projekt čiji je nositelj regionalni koordinator, partneri Sisačko-moslavačka županija, grad Novska i razvojna agencija Simora, i projekt je vrijedan viš 60,2 miliona eura, od čega veći dio sredstava osiguran putem Fonda pravedne tranzicije. Projekt Centar gaming industrije, dakle, nastavlja se na inkubator Pismo, koji trenutno ima dvije zgrade, dok će u Centru gaming industrije biti zgrada fakulteta sa maksimalnim kapacitetom od 250 studenata, dakle 50 studenata po godini, zatim studentskim domom sa 201 mjestom, sa svim sportskim sadržajima koji će studentima biti na raspolaganju, znači bazeni, dvorane, sportski tereni, akcelerator sa više od 200 radnih jedinica, dakle prostora za nove tvrtke, s obzirom da u ovom trenutku u Pismu je broj tvrtke raste, tako da je potreban dodatan prostor, i veliki inkubator za testiranje video igara koji ima 2500 sjedećih mjesta plus sve dodatne sadržaje. Izgrađena će biti i energana, te će cijeli projekt biti energetski učinkovit i neovisan. Ono što je vrlo bitno napomenuti da je ovo 34.000 kvadrata fizičke infrastrukture koje se nalaze na 9 hektara u poduzetničkoj zoni u Novskoj, da su građevinske dozvole ishođene, pravomoćne, da je studija izvedivosti gotova, spremna. Centar će se nalaziti u poduzetničkoj zoni Novska, a kako će dio centra biti i fakultet s petogodišnjim visokoškolskim obrazovanjem, pružaju se mogućnosti daljnjeg razvoja grada Novske kao i Sisačko-moslavačke županije. U Glini je svečano otvorena zgrada Srednje škole Glina, na kojoj je nakon potresa provedena cjelovita obnova. Svečanosti su uz župana Ivana Celjaka i ravnateljicu škole Mariju Margušić Novosel nazočili i brojni gosti. Podsjetimo, Sisačko-moslavačka županija nakon potresa osigurala montažni objekt koji je privremeno poslužio za održavanje nastave kako učenici ne bi morali napustiti mjesto stanovanja i putovati u udaljenije škole na nastavu. Župan Ivan Celjak istaknuo je kako je otvorenje obnovljene škole poseban dan za grad Glinu i Sisačko-moslavačku županiju. Naime, obnovu u školske zgrade provela je Sisačko-moslavačka županija sredstvima Fonda solidarnosti Europske unije, a vrijednost investicije iznosi 2,6 milijuna eura. Nabavljena je i nova oprema za školu u vrijednosti od 105 tisuća eura. Obnova Srednje škole Glina, koju ove školske godine pohađa 149 učenika u 11 odjela, jedan je od najvažnijih županijskih projekata obnove na području Gline. Inače, Sisačko-moslavačka
Sisačko-moslavačka županija osigurala je iz Fonda solidarnosti za područje obrazovanja 20,1 milijun eura, a u posljednje 2,5 godine je obnovila ili izgradila 20 školskih zgrada i završila radove na prvom učeničkom domu u Sisku. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak je sa suradnicima u prostoru općine Lekenik nazočio radnom sastanku s predstavnicima Ministarstva pravosuđa i uprave, a tema sastanka kojem je nazočio i načelnik općine Lekenik Ivica Perović bila je gradnja nove zatvorske zgrade na mjestu nekadašnje vojarne u Žažini. Izaslanstvo iz Ministarstva pravosuđa i uprave, rekao je državni tajnik Juro Martinović, u Lekenik i Sisačko-moslavačku županiju je došlo kako bi prenijelo konačnu odluku nakon razgovora koji su vođeni duže vrijeme. U županiji će se graditi zatvor. Nakon potresa u kojem je zatvor u Sisku u potpunosti stavljen van funkcije, zgrada je dana dalje od Ministarstva pravosuđa i uprave i poslužit će i dalje u druge društvene svrhe. S obzirom da je i u zatvoru u Glini jedna zgrada solidnog kapaciteta također srušena, donesena je konačna odluka da se gradi nova zgrada u mjestu Žažina. Ovaj će zatvor biti kapaciteta 400 zatvorenika, a zaposlit će oko 250 ljudi. Župan Ivan Celjak je rekao kako je s obzirom na izvjesnu prometnu komunikaciju, izgradnju autoceste koja povezuje tri grada koji imaju županijski sud, Zagreba, Velike Gorice i Siska, dogovorena investicija u vrijednosti između 80 i 100 milijuna eura. Uređenje budućeg modernog poslovnog prostora koji će Sisak staviti na kartu sličnih centara co-working projekata u svijetu košta će ukupno 3,5 milijuna eura. Prostor toliko potreban poduzetnicima smješten će biti u zgradi u Tomislavovoj 40. Zgrada je trenutno u rekonstrukciji, a radove je obišla gradonačelnica Siska. Lijepo je vidjeti da radovi u budućem sisačkom hubu, odnosno co-working prostoru, dodatnoj poduzetničkoj infrastrukturi u gradu Sisku dobro napreduju. Trenutno su, recimo to tako, u finalu radova i očekujemo da na jesen ovaj prostor može otvoriti svoje vrata novim korisnicima. Ono po čemu će se ovaj prostor razlikovati u odnosu na postojeći Pisak i Ciks je taj što, dakle, nećemo imati ograničenje u djelatnostima koje će korisnici obavljati, do toga da će, kao i svaki drugi coworking prostor, odnosno hub, primati korisnike, bilo da se radi samo o osobi koja je došla na jedan dan u Sisak i treba salu za sastanke, za 2 sata sastanka, do nekog korisnika koji će možda ovdje biti više dana i prepoznati Sisak kao svoje pozitivno poslovno okruženje. Trenutno smo završili konstruktivnu sanaciju, fazi smo opremanja, završnih radova, usuglašavanja sa budućim interijerom. S obzirom na starost zgrade kao i oštećenja nastala zbog potresa, bilo je i problema, no oni su, kaže Kelava, bili očekivani. Od loših zidova koji nisu imali nekakvu svoju nosivost, pa se išlo uklanjanje u cijelosti, pa betoniranje novih, izmjene tipa hidroizolacije da se ne ide iskop izvana zbog nemogućnosti iskopa, pa se radilo to iznutra i to je to planom. Više manje sve poznato, u dogovoru sve sa konzervatorima. Na svakom katu smo se trudili staviti dovoljno radnih jedinica, stoga u ovom prostoru može do 100 osoba ostvarivati svoje, dakle, poslove i svoje poslovanje. Svaki kat je opremljen i sa čajnom kuhinjom i sa sobom za odmor, kako bi svi oni koji ove prostore koriste se osjećali ugodno i odmorno. I zaista mislim da će ovo biti nova, pozitivna, velika svjetla točka na karti co-working prostora, odnosno da će Sisak Hub sigurno naći svoj prostor među svim ostalim već postojećim hubovima. Sisak će ovim projektom tako postati dio svjetske mreže u kojoj svoju priliku pronalazi nova vrsta mobilnih digitalnih poduzetnika i tako se priključiti svjetskim trendovima. Od jeseni po prvi puta u povijesti svi odjeli iz Sisačke narodne knjižnice i čitaonice nalazit će se u vlastitom prostoru. Sveobuhvatna obnova zgrade nove knjižnice koju je grad Sisak kupio od jedne banke i koja je također bila oštećena u potresu počela je u veljači prošle godine. Izveli smo do sad radove na sanaciji i očajanju armirano-betonskih temelja svih zidova zgrade. S obzirom na izrazito zahtjevno
i opsežno izvođenje koje je zapravo uključivalo kampadnu metodu ili ti metodu prekida ovoga armirano-betonskih radova. Radovi su se na neki način ovoga usporili u tom smislu i tek nakon završetka tih radova na temeljenju mogli smo pristupiti radovima na ojačanju betonskih stupova, armirano-betonskih primarnih i sekundarnih greda svih etaža i na svim etažama smo izveli ojačanja betonskih ploča, armirano-betonskih ploča. Trenutno se izvode radovi na instalacijama vodovoda i kanalizacije. Instalacija sprinkler razvoda koje spadaju u strojarske radove, izvode se elektroradovi, izvode se radovi na montaži i konstrukcije spuštenih stropova. Također izvodimo aluminijsku fasadnu stolariju i unutar zgrade se rade zidarski i žbukerski radovi. Sisak će završetkom cjelovite obnove dobiti adekvatan prostor za smještaj prvi put gradske knjižnice u gradskoj zgradi. Očekujemo porast korisnika s obzirom da će pored uobičajenih sadržaja koje sada imamo u malim i ograničenim prostorima ovdje biti jedan dobar dio predstavljen za djecu i za mlade sa multimedijom, sa sadržajima koji mladi upravo sada najviše i koriste od različitih igara i dakle virtualne realnosti, ali naravno bit će i za nas iskusnije i zrelije sadržaja od predstavljanja knjiga, od različitih tribina, okruglih stolova. Veseli me što će i trg, dakle ispred samog objekta na trgu Ljudevita Posavskog dobiti novo ruho koji će isto tako poslužiti kao produžetak ovog gradskog dnevnog boravka kako smo ga mi zamislili da funkcionira. Na ovom prostoru Narodne knjižnice i čitaonice Vlado Gotovac Sisak raduje se i ravnateljica. Moram reći da smo izuzetno zadovoljni ovim izgledom ove građevine koja konačno počinje dobijati svoje konture i da se naziru već svi ovi lijepi i krasni prostori koji vidite iza nas. I nadamo se da ćemo što prije svim građanima Siska biti u mogućnosti otvoriti svoja vrata i zapravo ih uvesti u ovo 21. stoljeće sa svim našim ponudama, sa svim našim programima i sa svim onim što već skoro, ja bih rekla, 30 godina sanjamo da i želimo pružiti našim korisnicima. Evo, konačno ćemo dobiti tu šansu. Paralelno sa cjelovitom obnovom, s obzirom da je konstruktivna završila u ožujku, sada smo u fazi naručivanja opreme kako bi knjižnica na jesen otvorila širom svoje vrata i dočekala i stare korisnike, ali naravno i sve one nove. Ukupna vrijednost investicije je 3,5 milijuna eura, to su dakle radovi, a oprema će biti negdje oko pola milijuna, znači ukupna vrijednost radova i opreme 4 milijuna eura. U prostoru ukupne površine veće od 2400 četvornih metara i na tri etaže uz multimedijsku dvoranu, odjel za odrasle i dječji odjel, knjižnica će imati prostor za izložbe i predavanja. Polaganjem kamena temeljca u Glini je i službeno započeo projekt koji će rezultirati izgradnjom jedne višestambene zgrade za 13 obitelji. Izgradnja zgrade u ulici Hrvatskog Sokola jedna je od ukupno 36 višestambenih zgrada sa 666 novih stanova na području Sisačko-moslavačke županije koje su već u izgradnji ili će se tek graditi u narednom razdoblju. Uz župana Ivana Celjaka polaganju kamena temeljca nazočili su potpredsjednik vlade i ministar prostora
prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić, državni tajnik Domagoj Orlić, direktor APN-a Dragan Hristov i gradonačelnik Gline Ivan Janković. Župan Celjak podsjetio je kako su u Glini poslije potresa izgrađene 4 zgrade, 3 su u izgradnji, a s novim započetim radovima Glina će dobiti 8 novih zgrada i 122 stana više nego li je imala prije potresa, što je, kako je rekao župan, izvrstan temelj za demografski razvoj grada Gline. Istaknuo je kako je Sisačko-moslavačka županija završila obnovu u svojoj nadležnosti na području grada Gline. U Popovačkoj neuropsihijatrijskoj bolnici dr. Ivan Barboti ove godine obilježen Dan Narcisa. To je zapravo jedna društvena i zdravstvena akcija koja je cilj osvješćivanje društva o važnosti prevencije preventivnih pregleda dojke, a isto tako i otkrivanja ranih karcinoma da bi liječenje bilo uspješnije i naravno rezultat je smanjenje smrtnosti. Pucović je dodao da bolnica Popovača već 12 godina sudjeluje u nacionalnom programu prevencije karcinoma dojke. U tom periodu smo pregledali više tisuća žena. Naš uređaj na kojem se odvija dijagnostika je moderan uređaj visoke rezolucije sa dobrim dijagnostičkim, zapravo izvrsnim dijagnostičkim mogućnostima. Žene se pozivaju u dobi od 50 do 69 godina na program svake 2 godine. Župan Celjak ovom je prigodom istaknuo da bi trebali izdvojiti vrijeme za preventivne preglede jer su oni itekako važni. Pregledi su iznimno važni kako bi se spriječile one teške posljedice i često imamo vremena za servise automobila, za jednogodišnje servise. Svaki puta kada se nešto automobilu dogodi mi odmah reagiramo, a rijetko imamo vremena za sebe, makar u teoriji svi znamo da je potrebno ići liječniku, da je potrebno vršiti sistematske preglede, da je potrebno vršiti druge specijalističke preventivne preglede. Župan Celjak i doktor medicine Ivan Pucović ovu su prigodu iskoristili kako bi još jednom pozvali sve žene da se odazivaju na preventivne preglede. Ovim putem potičemo sve žene da dođu na preglede, da se pregledaju, da izvrše pregled mamografom ili ultrazvukom kako bi spriječili rak dojke, odnosno teška oboljenja dojke. Zašto je mamografija tako dobra i zašto je izabrana kao jedan najvažniji faktor u prevenciji? Pa zato što ona otkriva sitne karcinome i do 2 godine prije nego što postanu klinički vidljivi. A kod određenog postotka žena nije dovoljna mamografija, pa se rade i druge pretrage kao što su ultrazvuk dojki, magneti i neke još dodatne pretrage koje uključuju biopsiju i tako dalje. Ravnateljica Popovačke bolnice primarius Marina Kovač istaknula je da žene posumnjaju ili da se nešto događa s njihovim dojkama, kod kuće mogu obaviti onaj prvi samo pregled. Čim primijete neku promjenu, to bi već trebao biti neki signal, posebno ako to sad bude nešto što se neće povući za kratko vrijeme ili nema nekih drugih promjena, da se onda jave svome, naravno, primarnu zdravstvenu zaštitu, svome liječniku, pa da on napravi takav pregled i da naravno ih uputi onda u sve službe gdje bi mogli napraviti daljnju obradu. Treba reći da je rak dojke najčešći zloćudni tumor u žena na svijetu, te da je u Hrvatskoj on vodeći uzrok smrtnosti od raka. Najnovije brojke tako pokazuju da od raka dojke u Hrvatskoj godišnje oboli oko 3000 žena, te da njih više od 800 nažalost umre. Zato sve apele na odazivanje na preventivne preglede treba shvatiti ozbiljno, te se na njih i odazivati. Već neko vrijeme u Podbrđu, u naselju na području grada Popovače, traju radovi na izgradnji nogostupa kroz to naselje. Pješačka staza Podbrđe je jedna od investicija koje ove godine, ajmo reći, jedna od većih investicija u području grada Popovače. Radi se o 1,5 km pješačke staze uz županijsku cestu koja je dosta frekventna, dosta prometna i ukupna investicija je negdje oko 380 tisuća eura. Pješačka staza se radi u fazama. Ovdje smo na završetku prve faze koji je negdje oko 800 i nešto metara. I to je najzahtjevniji dio. Radove na toj prvoj fazi izgradnje nogostupa kroz Podbrđe izvodi tvrtka Lonja Strug. Natječaj smo raspisali prošle godine, tada se javila tvrtka Lonja Strug koja je u međuvremenu imala određena spajanja i prepajanja unutar firme, ali oni su nosioci posla i dogovoreno je da do 1.8.
ova dionica bude završena. Hoće li to tako i biti, vidjet će se, no za sada dinamika radova uglavnom je zadovoljavajuća, istaknuo je gradonačelnik Mišković. Ono što je bilo, ajmo reći, najteži dio, to je iskop i polaganje odvodnih cijevi koje su na nekim metrima i promjera metar, budući da treba preuzeti i oborinske jarke koji dolaze sa ovog slivnog dijela, tako da taj, ajmo reći, najzahtjevniji dio je pri kraju. U ovom času je polaganje rubnjaka, navoženje posteljice i ja se nadam da će sa prvim ljepim danima doći do i početka asfaltiranja. Izgradnja nogostupa kroz Podbrđe važna je jer će se njime na neki način povezati sama Popovača s Podbrđem. Nogostup će svakako doprinijeti i sigurnosti pješaka na tom potezu, s obzirom da se uz njega nalazi prometna županijska cesta. Povezuje prije svega naselje Gornja Jelenska, isto tako i spaja susjednu nam općinu Berek, znači cesta koja ide prema Podgoriću i ovom dijelu Bjelovarsko-bilogorske županije. Tako da je itekako važno da je napravimo, budući da je prostor prometnice dosta uzak i dosta je teško pješice prolaziti na ovom dijelu, pogotovo ovaj dio nakon neuropsijatrijske bolnice koji je zavojit, uzak i teško je pješice gotovo nemoguće prolaziti. Tu investiciju već neko vrijeme tražili su stanovnici Podbrđa, a grad je nakon svih problema s rješavanjem papirologije, ali i pronalaženjem izvora financiranja, ipak uspio započeti s tom investicijom. Zgrada Kutinskog pučkog učilišta napokon će u energetsku obnovu. Za to su pučkom učilištu odobrena bespovratna sredstva u iznosu od gotovo 1.050.000 eura, što će se financirati iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Podsjetimo, ta zgrada se nalazi u zoni kulturno-povijesne cjeline, a dio zgrade ima status pojedinačno zaštićenog kulturnog dobra. Energetskom obnovom zgrade Kutinskog pučkog otvorenog učilišta obnovit će se gotovo 2750 metara kvadratnih građevinske bruto površine. A nakon obnove trebala bi se postići energetska ušteda godišnje potrošnje primarne energije od 76,2%. Uoči Uskrsa Kutinsku ispostavu Doma za starije osobe Sisak posjetio je sisačko-moslavački župan Ivan Celjak sa suradnicima. Bila je to prigoda da se dozna kako su korisnici Kutinske ispostave zadovoljni uslugom, ali i da ih se prigodno daruje povodom nadolazećih blagdana. Drago nam je da je kapacitet doma popunjen, da postoji interes Moslavki i Moslavaca za smještajem u domu Kutini, što nas i ne čudi s obzirom na više desetljetnu težnju Moslavki i Moslavaca za domom na području Moslavine. Atmosfera je sjajna, korisnice i korisnici su vrlo zadovoljni i objektom i uslugom koju imaju u ovom objektu. Ravnateljica Sisačkog doma za starije Ružica Čakširan istaknula je da je dom u potpunosti popunjen od prvog dana. Interes je velik, molbe se slažu, prilično su već sada, veliki je broj, i kada pitamo ljude zašto prije nisu dali molbu, oni su rekli, gledajte, u Kutini se već godinama priča da će biti dom i nismo vjerovali da će biti. I onda nismo htjeli dati molbe. Međutim, sad su uistinu molbe već onako narasle, jedna značajna hrpa. Kutinska ispostava doma za starije priprema se i za proširenje svoje usluge, i to kroz dnevni boravak. Svi oni koji neće moći doći u dom, moći će dio dana provesti u dnevnom boravku, nekih 30-ak korisnika, nešto malo više. Tako da će to biti, ajde, na neki način pred ulazak u instituciju. Za potrebe dnevnog boravka u tijeku je uređenje zadnje etaže prostora u kojem je smještena Kutinska ispostava doma. Cijena radova na prenamjeni prostora za dnevni boravak je oko 100.000 eura, što uključuje apsolutno sve radove. Dakle, mijenjamo sve podove, zidove, stropove, rušamo zidove, mijenjamo stolariju, elektroinstalacije, vodovodne instalacije, novi sanitarni čvorovi koji su prilagođeni osobama s invaliditetom, tako da ćemo zaista ovdje u Kutini, u domu, na gornjoj etaži dobiti jedan reprezentativan prostor. Uskoro bi trebala krenuti još jedna nova usluga. Moram reći da ćemo mi već od idućeg mjeseca ići u dostavu obroka u kuće.
i evo, grad Kutina nam je nabavio vozilo dostavno, tako da ćemo zaista iz ovog objekta pružiti značajnu i važnu socijalnu uslugu građanima, starijim građanima grada Kutine. Kupnjom vozila za buduću dostavu hrane starijim građanima i vodstvo Kutine pokazalo je da želi da taj projekt zaživi. Mi kao grad, pored sufinanciranja izgradnje dvorišta i okoliša, smo eto financirali dostavno vozilo koje ima vrijednost negdje oko 28.000 eura. Ukupno neki iznos sufinanciranja je negdje oko 80.000 eura, što je grad dao kao pomoć županijskom domu za starije, kako bi eto pomogli u nabavci odvozu hrane, a i uređenju okoliša. Podsjetimo da je ovom prigodom još jednom potvrđeno kako povećanje cijena energenata i općenito troškova neće utjecati na troškove krajnjih korisnika doma, s obzirom da je sama županija odlučila sufinancirati razliku između stare i nove cijene u domovima u Sisku i Petrinji, pa tako i u ispostavi u Kutini. Zahvaljujući donaciji koju će općina Križ dobiti od Ministarstva turizma i sporta, u Križu na tamošnjem malonogometnom igralištu na sportskom parku napokon će se zamijeniti postojeća oštećena umjetna trava. Naime, za nabavu i ugradnju nove umjetne trave na tom malonogometnom igralištu Ministarstvo turizma i sporta općini Križ dodijelilo je 36.000 eura, dok će ostatak do potrebnih 45.000 eura, koliko košta zamjena umjetne trave, namiriti općina. Iz općine Križ izvijestili su kako je na sportskom parku u Križu uz malonogometno igralište s umjetnom travom u tijeku i zamjena sjedišta na tamošnjim tribinama. Direktor vodovoda Novska Mario Filipović potpisao je dva vrlo važna ugovora za tu tvrtku. Prvi ugovor odnosi se na izgradnju sustava prikupljanja odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda zapadnog dijela naselja Rajić. Direktor vodovoda taj ugovor potpisao s izabranim izvođačem radova. Sama prijava projekta, odnosno priprema, je trajala 2 godine. Planirani početak radova predviđen je za 10. travnja. Ugovor smo sklopili sa tvrtkom HIS iz Donje Višnjice. Nadzor nad ovim radovima su tvrtke Tenzor i Ekomlas DM. Tvrtke su to naših Novljana. Sam projekt podrazumijeva izgradnju 7,4 km kanalizacijske mreže. 1200 ekvivalentnih stanovnika je uređaj. Sam završetak radova je listopad 2025. Od samog izvođača ne očekuje se puno priče danas, nego da mi pričamo sa radovima koji će se izvoditi na lokaciji. Ja sam siguran da će HIS još jedan put pokazati da je sposoban izvoditi ovakve radove. Recimo kako je vrijednost ugovora izgradnje aglomeracije zapadnog dijela naselja Rajić gotovo 3 milijuna i 950 tisuća eura bez PDV-a, što će se najvećim dijelom financirati iz mehanizma za oporavak i otpornost u okviru programa Nacionalnog plana oporavka i otpornosti 2021-2026. Drugi ugovor koji je ovom prigodom potpisan odnosio se na sufinanciranje otkupa izvorišta Drenov bok i postrojenja za preradu vode. Njega su potpisali direktor vodovoda Novska Mario Filipović i generalni direktor Hrvatskih voda Zoran Đuroković. Ovim potpisom ugovora osigurali financijska sredstva i otkupit ćemo vodocrpilište Drenov bok od INE Naftaplin, vodocrpilište, tlačni cjevovod i postrojenje za preradu vode. Ne trebam ni reći koliko je to značajno, jer voda je najznačajniji resurs. Vrijednost izvorišta ne može se verificirati niti jednim novcima. Uvijek je problem i znamo da će biti problem osiguravanja vode za ljudsku potrošnju. Na svu sreću Hrvatska obilo vodom jedno kvalitetno crpilište i konačno postaje u društveno vlasništvo, državno, odnosno na upravljanju Republike Hrvatske i vas kao načelnog nadležnog vodovoda. Na taj način stvarno su zbrinute generacije. Otkup izvorišta Drenov bok i postrojenja za preradu vode vrijedan je 170 tisuća eura bez PDV-a, od čega Hrvatske vode sufinanciraju 136 tisuća eura. Potpisivanju oba ugovora nazočili su gradonačelnica Novske Marija Kušmiš te ministar rada Marin Piletić. Čestitam na potpisu još jednog ugovora, izuzetno vrijednog upravo za naselje Rajić, dio naselja, a onda ja vjerujem da je već u pripremi i faza 2 aglomeracije Rajić-Borovac, da onda zaokružimo tu priču pa do kraja
Borovca provedemo odvodnju, odnosno aglomeraciju. Godine prolaze, ali ovi projekti ostaju iza vas i itekako na ponos svih nas, a u tome vi sasvim sigurno niste djelić, nego i dobar dio ove uspješne priče. Nakon potpisivanja novih vrijednih ugovora koji će doprinijeti daljnjem komunalnom razvoju, svi okupljeni obišli su gradilište uređaja za pročišćavanje otpadnih voda koji se gradi u sklopu projekta Aglomeracija Novska. Tek 4 sata, 1 minutu i 29 sekundi bilo je potrebno Juri Oreheku iz Slovenije da istrči 61 km i 350 metara dug supermaraton od Kaptola do Kaptola. Bilo je zelo dobro, šešmjerna pruga, a zdaj 40 km napravi, se je pa začel malo trpljenje, količine, ampak na srečo je šlo do cilja, tako da nijem kaj reči, pridem nazaj. Proti koncu je bilo že vroče, sonce in je bilo vroče in dehidracija pride in ne pomaga voda, geli ne pomaga več. Tako da. Kako komentirate ovu situaciju, ovu organizaciju ove godine? Organizacija je super. Ni bilo težav niti na cesti glede prometa. Vse je bilo lepo označeno, ukrepčevalnice so bile na 5 km, tako kot je treba. Tako da nimam pripomb. Inače, supermaraton već tradicionalno organizirao grad Čazma, te tamošnja sportska i turistička zajednica uz pokroviteljstvo Zagrebačke županije. Evo, mi Čazmanci smo već uhodani u organizaciju, jer ovaj maraton se održava po 45. puta i jako nam je drago evo, da organizacijski sve štima, da nas ipak i vrijeme poslužilo. Pa evo, Čazma se ponosi svojim maratonom i sve ovo što činimo za naš grad u smislu uređenja i privlačenja i ljudi u turističkom smislu u naš grad je evo samo nadopuna i kroz sport, bilo kroz nekakve sadržaje koje nudimo tijekom cijele godine, sve jako dobro. Čestitam svakom ko dođe u Čazmu, svako pa i onaj zadnji jest u stvari pobjednik utrke. Novčane nagrade osigurane su za prva tri mjesta. A treba reći kako su organizatori ove godine gotovo udvostručili iznose. Prvo mjesto nosi tako nagradu od 500 eura, drugo 400, a treće 300 eura. Grubišno polje već 17 godina na svom području pomaže starim i nemoćnima, ponajprije kroz projekt Pomoć u kući, a potom i kroz nekoliko faza projekta Zaželi. Posljednji je završen u svibnju prošle godine, u sklopu kojeg je 25 gerento domaćica skrbilo za 150 korisnika. Novi nastavak projekta naziva Zaželi prevencija institucionalizacije u Grubišnom polju vrijedan je gotovo 1,5 milijuna eura. Trajat će 36 mjeseci, a 29 zaposlenih brinut će o 174 korisnika. Poznato je da Bjelovar muku muči s parkirališnim mjestima, a kako bi situacija bila još nezgodnija, dio tih mjesta pretvoren je u dostavne zone ili terase ugostiteljskih objekata. Nedostaje i mjesta za parkiranje vozila osoba s invaliditetom, a tko ima pravo parkirati na kojem mjestu, pojasnili su iz bjelovarskog komunalca. Naplata na parkirališnim mjestima vrši se u skladu sa odlukom o naplati parkiranja od 2014. godine, koja je usvojena na sjednici gradskog vijeća u ožujku 2014. godine. Nije se apsolutno ništa promijenilo, bilo je takvih DPK-ova ili kolokvijalno kazni tijekom prošle godine i pretprošle, na sve smo odgovarali da je sukladno tome. Policija je u nekoliko navrata zadnjih nekoliko godina vršila akcije provjere parkiranja na mjestima koja su označena za osobe s invaliditetom, koja mogu koristiti isključivo osobe koje imaju oznaku pristupačnosti, što je prema zakonu o upotrebi parkirališne karte, znači osobe s invaliditetom sa oštećenjem većim od 80%. I tada su, ako se ne varam, u periodu od dva sata utvrdili 15 prekršaja. Na području grada je 90 parkirališnih mjesta namijenjenih za vozila osoba s invaliditetom. Ne izmišljamo toplu vodu ako je ona već negdje izmišljena, osim što je pronalazimo u Korenovu. Ali idemo prema tome, znači Zagreb, Šibenik i Virovitica imaju dva sata, ali to znači dva sata ako se vi parkirate u 9 sati ujutro uz iskaznicu koju plaćate 5 do 10 eura, ovisno o gradu.
vrijedi vam 12 mjeseci, parkirate se u 9 sati, njih ne zanima da li ćete vi to završiti u 5 minuta ili u 2 sata. Prekoračite li tih 2 sata, morate platiti parkirališnu kartu, ali ono što je bitno naglasiti, to ne vrijedi za sve zone u gradu Zagrebu, ne vrijedi za prvu zonu. Primjerice, Požega je uvela povlaštene mjesečne karte za osobe s invaliditetom sa oštećenjima manjim od 70%, gdje po određenoj cijeni mogu to kupovati. Nije samo problem osoba s invaliditetom, mogućnost njihove pristupačnosti, nego to što se upravo ta mogućnost njih ima dovoljno, i s tim da moram napomenuti, u to nisu uračunata mjesta na trgovačkim centrima, ona nisu pod naplatom. Ima dovoljno mjesta, ona se zlorabe i pokušat ćemo napraviti sve da se to promijeni. Zakonski mislim da je kazna koju policija može izdati oko 90 eura. Po mom mišljenju ni to nije dovoljno. Inače, uvedena je i europska parkirališna karta za osobe s invaliditetom. To je javna isprava koja omogućava pravo na parkiranje vozila kojima se prevoze osobe s invaliditetom na parkirališnom mjestu koje je za tu svrhu posebno obilježeno znakom pristupačnosti, a vrijedi samo kada vozilom upravlja osoba s invaliditetom ili se ta osoba nalazi u vozilu. Želim vam čestitati na vašoj plemenitoj i odgovornoj ulozi roditeljstva. Rečeno je prilikom darivanja beba održanom u općini Berek. Pakete Garešničkog Crvenog križa i kuvertu od općine dobilo je 12 beba rođenih ove godine. A treba podsjetiti kako je darivanje najmlađih mještana tradicija duga već 20 godina. Inače, broj novorođenih u općini Berek raste, tako da je gradnja novog dječjeg vrtića i više nego opravdan potez. Koliko se uspješno u bjelovarskim dječjim vrtićima radi na senzibilizaciji djece na strane jezike te likovno i literarno stvaralaštvo, svjedoči primjer uspjeha koji su polaznice dječjeg vrtića Bjelovar i dječjeg vrtića Ciciban postigle na natječaju Francuskog instituta u Hrvatskoj. Dječji vrtić Ciciban je još prije 2,5 godine ostvario genijalnu suradnju sa gimnazijom Bjelovar, koja je tada počela zapravo učiti francuski jezik službeno u svojoj školi, i napravili smo jedan kurikulumski dogovor na razini obje ustanove i počeli smo senzibilizaciju francuskog jezika. Priključila nam se profesorica Željkica Crnković, naravno uz privolu ravnateljice. I eto, to nas je dovelo do toga da smo na državnom natječaju u mjesecu Frankofonije zapravo ostvarili prvo mjesto sa djevojčicom Nikoli, sa njezinom mentoricom Dijanom Rajković. Nakon toga, naravno, naša suradnja sa gimnazijalcima i dalje ostaje. Oni nam dolaze ovdje zajedno sa svojom profesoricom. Uključili smo se još i u državni projekt Poleti sa francuskim vukom. Tako da smo ojačali ovu suradnju sa Francuskim institutom, ponovili smo uspjeh, drugo mjesto smo osvojili, naša djevojčica Franka, evo, nacrtala je prekrasan jedan pehar i eto, svima se to svidjelo, drugo mjesto državno, zaista smo jako ponosni. Napravile smo tehniku, radile smo tempere, jedan pehar, pobjednički pehar na temu, znači, pobjednika, jer je natječaj, dakle, bilo je ponuđeno nekoliko tema vezanih za olimpijske igre ove godine. Mi smo, većina nas je odabrala tu pobjedničku temu. Franka je prvo olovkom, dakle, nacrtala taj pehar, sama sve precizno izvukla, ja nisam mogla biti više zadovoljna nego što jesam, stvarno dala si je truda, dva dana smo na tome radile i tijekom igre i tijekom crtića, baš je ono, uživila se stvarno u to i stvarno sam ponosna na nju. Inače, u dječjem vrtiću Ciciban djeca se s engleskim jezikom susreću svakodnevno, a francuski, iako specifičan, ne smatraju preprekom, u što se uvjerio prilikom posjeta i veleposlanik Francuske u Republici Hrvatskoj. Radi se o jednoj kompetenciji više jezičnosti koji se danas razvija svugdje u Europi, pa tako i kod nas u dječjem vrtiću Ciciban. Trudimo se da budemo ažurni u svim novim saznanjima u našoj struci, pa tako i provodimo kompetenciju, različite poticaje za kompetenciju više jezičnosti. Djeca su jako motivirana. Djeci što god da ponudite, pažljivo, didaktički, metodički odobrano, djeca to zaista mogu na prekrasan način
način savladati. Mi smo ponosni na njih. Senzibilizacija za francuski jezik teče prekrasno. Čim se vidimo u vrtiću, pozdravljamo se međusobno sa bonjour. Oni se pozdravljaju sa bonjour. Roditelje smo uključili u to, tako da smo zaista sretni koliko djeca mogu, hoće i žele. Koliko je uspjeh bjelovarskih vrtićaraca značajan, govori i podatak kako je na natječaju Francuskog instituta u Hrvatskoj sudjelovalo više od 600 sudionika. Kada je u veljači 2024. godine prestižni američki časopis Financial Times grad Jastrebarsko uvrstio na listu europskih gradova budućnosti, malo je tko ostao zatečen, jer i ove se kao i prethodnih godina niz investitora bori kako bi se upravo njihove tvrtke mogle smjestiti u Jastrebarskom. Razloga je mnogo, najčešće su manjak administrativnih zapreka te ulaganje grada u održivu infrastrukturu. Evo u gospodarskoj zoni završava se objekt jednog logističkog centra, to je bilo proširenje jedne velike multinacionalne kompanije, oni namjeravaju i dalje širenje, već i sa njima imamo aranžmane oko izrade urbanističkog plana za taj dio gospodarske zone gdje ćemo isto tako morati odgovoriti na neke njihove zahtjeve. Najavljene su investicije, investitori su već kupili zemljište, znači dolazi nam jedna nacionalno poznata destilerija koja je, rekao bih, možda jedna od najboljih u Hrvatskoj. Osim toga, u najavi je izgradnja manjeg shopping centra. Još imamo, znači, u najavi jednu veliku građevinsku firmu koja namjerava svoje logističke kapacitete preseliti ovdje u Jastrebarsko. Uz to, u sklopu rada gradskog vijeća je započela izrada novog urbanističkog plana zona zapad na području od centrale do šume Gović i na jugu do ulice Zrinskih Frankopana. Tamo će se bazirati na stambenoj gradnji, znači neće biti gospodarska namjena, vjerojatno u toj stambenoj postoji interese za neke mješovite, možda nekakve lokale, ugostiteljstvo, uslužne djelatnosti, ali to ćemo sve propisati planom. Postoji investitor koji namjerava tamo razvijati stanogradnju, a grad ima interes provući jednu novu gradsku prometnicu i isto tako proširenje športsko-rekreacijskog centra Mladina, jer postoji potreba izgradnje igrališta sa umjetnom travom na pomoćnom terenu koji za sada ne udovoljava prema pravilniku gabaritima. Proširenjem tog područja zapravo osigurat ćemo prave dimenzije tog igrališta i onda ćemo ga moći pretvoriti u umjetnu travu. Iako u Jastrebarskom za sada još ne manjka radne snage i nije zabilježen dolazak većeg broja stranih radnika, gradonačelnik Novosel istaknuo je nužnost rada na skladnijem suživotu lokalnog stanovništva i novopečenih građana. Mislim da svi trebamo razmisliti o tome da te ljude pokušamo integrirati, jer ako ih budemo držali onako sa strane, mislim da to nije dobro ni za nas, ni za njih. I u kulturno-umjetničkim vodama Jastrebarskog su krenula neka nova strujanja, pa je tako za sve željne uživanja u klasičnoj glazbi Centar za kulturu Jastrebarsko pokrenuo Komorni orkestar Jastrebarsko. Počet ćemo, dakle, tu našu priču, tu našu, mogu reći čak i avanturu, sa jednim kapitalnim dijelom, dakle, prepoznata, predobra, ne znam kako bi ovoga nazvao, tu kompoziciju, možda meni najdraža, dakle Mozartov Requiem, koji sva ta priča će se održati, dakle, u srijedu 27.3. u Župnoj crkvi Svetog Nikole u Jastrebarsko. Osim samog Komornog orkestra Jastrebarsko, pridružit će nam se akademski zbor Ivan Goran Kovačić. Bit će nam solisti vrhunski, dakle, Ivana Lazar sopran, Helena Lucić mezzosopran. No, zašto se izvodi baš Requiem? Po mnogima odveć tmurna forma za početak proljeća. Nekako je to vrijeme, uskrsno vrijeme, pa tako da je to bila nekakva poveznica. Osim što volim tu glazbu, Mozarta obožavam, Requiem je jedno posebno djelo. Nekako smo htjeli sa nečim velikim i monumentalnim krenuti u taj naš projekt. Da, Requiem je misa za mrtve, ali je glazba je sva vremenska. Cjelokupni će nastup biti pod dirigentskom palicom Pavla Zajceva, a ulaz za sve posjetitelje je besplatan. Djeca na području Jastrebarskog koji imaju problema s komunikacijom putem govora od sada će na dječjem igralištu moći pokazati na simbole na komunikacijskoj ploči i na taj način prenijeti poruku o tome što žele raditi, gdje žele ići ili komentirati događaje oko sebe i odgovarati na pitanja. Nalazimo se na dječjem igralištu u samom centru grada
koja je evo novo obnovljena, a osim što su postavljena igrala antistres podloge, mi smo ovo dječje igralište postavili i komunikacijsku ploču i to na inicijativu jedne naše sugrađanke, mlade studentice, naše stipendistice. Na taj način potičemo i podupiremo ideje i realiziramo ideje naših sugrađana. Ovo je samo jedan primjer kako grad Jastrebarsko osnažuje suradnju sa svojim građanima. Ovo je jedan lijepi primjer da smo poslušali savjet struke. Naša studentica je na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu i došla je s nama, kod nas, sa inicijativom da se na nekim mjestima u gradu postave komunikacijske ploče. Evo, u dogovoru i sa dječjim vrtićem i sa ostalim dionicima u gradu smo odabrali upravo ovu lokaciju da se postavi komunikacijska ploča koja služi djeci koja ne mogu komunicirati ili koja teže komuniciraju ili možda djeci s nekog drugog govornog područja kojeg sad imamo sve više, da se lakše mogu izraziti i pokazati što žele. Pojedinci koji nemaju komunikacijskih poteškoća mogu komunicirati s djecom koje ih imaju pokazivanjem na simbole uz istovremeno govorenje. Zamjenica gradonačelnika dodaje kako je upravo ova inicijativa pun pogodak. Djeca rado koriste komunikacijsku ploču, zanimljivo im je simbolično i putem sličica komunicirati i na taj način jednoznačno iskazuju svoje želje, svoje volje, neke svoje potrebe. Na taj smo način omogućili djeci koja ili još ne znaju pričati ili teže pričaju, da se lako izraze i komuniciraju sa okolinom, sa drugim djecom, osobama koje se nalaze na ovom dječjem igralištu i na taj način mogu evo vrlo lako iskazati svoju potrebu. Cilj postavljanja ove ploče je dobiti uvid u to koliko je ona funkcionalna, na kojim lokacijama bi bilo dobro postaviti ovakve ploče, ali i tko su najčešći korisnici. Pokazalo se da je za malu djecu to najprimjerenije i ideja je postaviti ih na ona dječja igrališta gdje imamo veću frekvenciju dolazak djece, kao i u dječji vrtić. Studentica logopedije i autorica komunikacijske ploče Valentina Kišćan objasnila je kako je došla na svoju ideju te na koji način surađuje s gradom. Mi smo prošle godine imali izborni kolegi potpomognuta komunikacija gdje smo pričali o ovim komunikacijskim pločama koje se počinju javljati na nekim javnim mjestima kako bi se zapravo podigla svijest u samoj potpomognutoj komunikaciji i komunikacije djece sa teškoćama, tako da znamo kako je naš grad, moj grad, prijatelj djece i kako su susretljivi dosta po tom pitanju, pa sam se ja doslovno njima javila na Facebook grada porukom. Oni su odmah odgovorili i tu smo evo krenuli ovu suradnju. Oni su cijelu ploču financirali, a ja sam u suradnji sa fakultetom zapravo složila dizajn po nekim pravilima kako se izrađuje komunikacijska ploča. Kišćan dodaje kako joj je cilj približiti područje logopedije javnosti, a na njeno iznenađenje grad joj je izašao u susret po pitanju suradnje. Osobno me zanima to područje logopedije i smatram to vrlo korisnim kako bi se približilo široj populaciji koja još uvijek nije možda u nekoj mjeri upoznata sa time, tako da sam evo došla na tu ideju. Nisam možda očekivala tako pozitivan odgovor i odgovor odmah, ali tako je ispalo i jako sam evo sretna zbog toga. Autorica ploče smatra da je izrazito važno poduprijeti djecu s komunikacijskim poteškoćama, a komunikacijska ploča je upravo jedno od sredstava potpomognute komunikacije uz pomoć kojeg oni mogu izraziti svoje potrebe te komunicirati s okolinom. Općina Rakovec dobit će novi dječji vrtić. Načelnica općine Rakovec Branka Benc rekla je kako je svečano polaganje kamena temeljca za gradnju ovog objekta povijesni trenutak za sve stanovnike, ali i nastavak razvoja općine kao ugodnog mjesta za život i inspirativnog okruženja. Pojasnila je zašto je izgradnja ovog vrtića ključna za budućnost ove općine. Uz jednosmjensku nastavu još od 2017. godine, školsku sportsku dvoranu, izbornu nastavu, robotike, 3D printer u našoj područnoj školi, vrtić je nastavak najboljih uvjeta obrazovanja, stvaranja novih prilika i najvažniji je projekt za budućnost naše općine. Vrtić će snažno, pozitivno utjecati na sva područja društvenog, gospodarskog i kulturnog života na ovim prostorima, demografsku obnovu i ostanak mladih obitelji na selu. Dodaje se kako su se mlade obitelji počele vraćati u Rakovec, jer upravo ovom investicijom ova općina postaje atraktivna i poželjna za život. Pojašnjeno je o kakvom je točno vrtićkom objektu riječ i što sve obuhvaća. Vrtić će imati vrtićku jasličku skupinu, planiranje za 32 djece, biti će jednoetažni objekt, pored dva dnevna boravka, imati će pripadajuće garderobe, sanitarije, terase, kuhinju, prostorije za osoblje i upravu,
i vanjsko dječje igralište. Ukupni planirani troškovi projekta su 1.300.000 eura, a od toga je iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti osigurano 380.000 eura. Zagrebačka županija u ovu investiciju uložit će 80.000 eura, dok će općina Rakovec izdvojiti 840.000 eura. Zemljište na kojem će se vrtić izgraditi darovalo je Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, istaknula je ravnateljica Uprave za upravljanje i raspolaganje nekretninama pri Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivana Pintar. Ministarstvo državne imovine je ovdje sudjelovalo na način da je zemljište u vlasništvu Republike Hrvatske darovano općini Rakovec i to su ovako ugovori koji su nam u ministarstvu uvijek nekako najdraži i najviše volimo kad se upravo državna imovina stavlja u funkciju i razvoj općina diljem Republike Hrvatske, posebice za izgradnju javnih i društvenih objekata. Polaganju je nazočio i župnik Darko Rogina, koji je blagoslovio radove na vrtiću, a ravnateljica Uprave za odgoj i obrazovanje pri Ministarstvu znanosti i obrazovanja Vesna Šerepac naglasak je stavila na sustavnu brigu o uvjetima razvoja djece. Samo na takav način možemo svi zajedno omogućiti da se sustavna briga u vertikali obrazovanja kroz sredstva koja su ovdje osigurana, a to je preko 215 milijuna eura koliko imamo za Nacionalni plan otpornosti i oporavka, će se voditi briga o ravnomjernom razvoju, u stvari onome što je vrlo bitno, a to je da svako dijete u Republici Hrvatskoj ima mogućnost jednakih uvjeta razvoja. Mišljenje župana Zagrebačke županije Stjepana Kožića je kako je kvaliteta obrazovanja na ovom području zahvaljujući brojnim investicijama na vrlo visokoj razini. Želim reći da s ovim ćemo zaokružiti sve ono što se događa, i dobre ceste i dobri domovi kojima evo se ljudi okupljaju, pa i niz drugih stvari, sad vrtić, ali i školska igrališta. Rekao bih da postoji škola, jednosmjenska nastava, da postoji također dvorana i da kvaliteta obrazovanja na ovom prostoru je sigurno izuzetno visoka. I dobro. Planirani rok završetka radova je polovicom sljedeće godine, a Zagrebačka županija će kroz razne oblike pomoći i dalje poticati razvoj ove općine. Mladi zadrugari i zadrugarke Zagrebačke županije i ovih su se dana, kao i za većinu praznika, marljivo spremali za uskršnji izložbeni dan. Svojih su ruku djela izložili za sve posjetitelje koji cijene proizvode satkane maštovitošću i kvalitetom, a s naročitim je veseljem dočekan i jedan poseban gost manifestacija. Izuzetno sam sretan što danas mogu pozdraviti ove mlade, inovativne, kreativne i vrijedne ljude koji su evo i uoči ovih uskršnjih blagdana došli u našu Zagrebačku županiju kako bi prezentirali svoj rad. Evo naime, danas ćemo svjedočiti što su nam sve pripremili. A za prodaju su pripremili raznovrsne proizvode, od ukrasnih vjenčića do sapuna spravljenih u kućnoj radinosti. Ipak, mjesta za sve zadrugare i zadrugarke Zagrebačke županije na prodajnoj izložbi nije bilo, jer je njih ipak prevelik broj. Na području Zagrebačke županije imamo 43 učeničke zadruge sa preko 5200 zadrugara. To je zaista impresivna brojka i sigurno da ti mladi ljudi itekako stvaraju dodatnu vrijednost Zagrebačkoj županiji. Zagrebačka se županija ne ističe samo brojem zadruga, već se na razini države razlikuje time što je jedina županija koja slavi dan učeničkih zadruga. I jedina smo županija na nacionalnoj razini koja ima međužupanijsku suradnju i međunarodnu suradnju. Veliku ulogu u radu učeničkih zadruga igraju i učiteljice, koje svoje iskustvo prenose iz generacije u generaciju, a đaci se naročito vesele praznicima kada su im ruke pune posla, jer su upravo tada izložbe najposjećenije. Danas smo kao i dosadašnje godine pripremili nekakve uskršnje dekoracije kao i sve ostale zadruge. Mi danas nudimo vjenčiće ukrašene keramikom i sve je nekako napravljeno na ekološki način. Djeca vole raditi rukama i to moramo naročito ovo digitalno vrijeme raditi na tome, motivirati ih da je ono ruku djelo vrlo vrijedno i kreativno, inovativno i da se od toga na kraju krajeva može i zaraditi. Korist od zadruga spoznala i Maja, učenica srednje škole Vrbovec, koja već 2 godine sudjeluje u radu zadruge. Donijeli smo razne čajeve koje su radili naši kuhari i profesori i razne uskršnje ukrase. Bilo mi jako zabavno jer grupa nas i onda bude i
pjevamo i rađujemo razne predmete. Iako je zanimljivo i osjećam se dobro jer znam da je to u neku dobru svrhu. Osim što je stekla nova poznanstva i vještine, Maja je u sklopu rada zadruge stekla priliku i putovati van granica Lijepe naše. Prošle godine smo bili u Rumunjskoj, ove godine opet idemo negdje. Ne znam još točno gdje i definitivno jako zanimljivo i nastavit ću se baviti. Dan učeničkih zadruga Zagrebačke županije svake se godine održava 11. listopada, a ove će godine doživjeti svoje 11. izdanje.